Instrukcija kontra mene bilo je svega. U jednom trenutku mislim da smo bili zbrajali, bilo je 1300 negativnih novinskih članaka. Ne, pa tako to, dobro sad, kad si ošao iz SDP-a, sad se promijela malo priča, ali prije toga su udarali ko da u isti rok pušao. Znači, sjeća se, bio jedan članak, ne može biti gori predsjednik SDP-a od tebe. Ne, Vrhunac je bio jedne novine, dnevne ili tjednik, su me stavili u mrtvačku kapsulu. Ne? To je bio Vrhunac. I sad gledaš šta da ti u tom trenutku radiš. Ne? Ti tamo ležeš u tom grobu, ne? Svi čitaju, nikom nije ugodno, ni moje obitelji. U tom trenutku se sam počneš pitati ima li ova borba s vjetrenjačama smisla. Dakle, kreneš s dobrim namjerama, kreneš s politikama, kreneš ispravno, želiš nešto napraviti i odjednom